Ta -da -da -ta -da. Gost četvrtog podcasta na Nela Simić TV kanalu je Miki Solus. Miki, dobro mi došao, sve smo već ispucali što smo si imali za reći i to je to, kao gotov podcast. Sve smo ispucali, sad samo dosadne stvari, formalne. Formalne stvari. Pa tu meljemo već pola sata dok namještamo tehniku pa smo svašta prošli. Evo, donio mi je Mislav svoj novi album, novi CD, muzika o nogometu, džezu i palačinkama. jel to sedmi? Sedmi. Nije ne. Ne, S, sa LP-evima oh. i EP-evima, ne samo CD. E, sa EP-evima moguće, to nisam bro sve skupa, ali moguće da, 3 3 EP-a i sad su ovo, ovo je treći LP, to je šest e, i još imam jedan live album i jedan kazališni. Sve je skupa osam, a ovaj bio sedmi. Da. Vidjela sam da si radio i tu neku glazbu za neke predstave, većinom dječje, sada barem da. ova nova carevo novo ruho. Da. Kako je došlo do tih suradnji? To mi je uvijek jako zanimljivo. Ja obožavam dječje predstave. Da, uh, a sve to je neke preporuke. Ja sam na ovaj... O, fakat, o, na, na sreću, na preporuku Anđela Jurkasa se upao kod Ivice Buljana u, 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 u predstavu elementarne čestice na Dubrovačkim ljetnim igrama. ne? njemu se moja muzika svidjela ja koliko ono i sad sam ja tam završio na, na, na Dubrovačkim ljetnim igrama i tamo sam među ostalima upoznao Paula Tišljarića koji je bio asistent Ivici Buljenu i onda je on kasnije zajedno s Krešim Dolončićem radio predstavu u Carevo Novo Ruho i sjetio se mene da bi ja mogao napraviti dobru glazbu za tu predstavu i to ti je bilo tako. Znaš što mi je palo na pamet prije nego što uopće nastavimo? Da li Ajde. ima potrebe da ja malo tebe i najavim? Znaš, ja sam onako kao defaultno svi iz Zagreba znamo ko je Miki Solus, da, kako ti ne znaš. Ali možda je cool kao da se malo zna da si s te nezavisne scene, da od cool, dvije tisuće trinaest djeluješ, da si student, da si jako nadaren tako neke stvari? Može, Ona kao, može, da, malo, malo, malo da ti neke hvalospjeve da da ispričam prije nego što počnemo. Pa reci mi, nekako kako svi definiraju tu tvoju glazbu, svašta sam čula i pročitala, što se tiče ovog kritičarskog dijela kod da, nas, da. ako uopće toga uh -huh. ima, ali za glazbu ima. Pa, pa, u, je za... Po, u muzika HR nekako su govorili za tebe malo, mm -hmm. uh, sviraš klavir dok repaš, pa si malo indie rocker, svašta si pomalo. Pa svašta pomalo, ali ja sam zapravo tip koji ne zna pjevati, pa ovaj... E, je počeo repati, ja zapravo nikad nisam pretjerano pratio rep glazbu i onda to moje repanje je zapravo... A, a, e da, volim svirat, a ne znam pjevat, onda moram repat. Znači nije to naslo iz ljubavi prema repu, nego čisto e, iz mojih vokalnih nemogućnosti, kao jedini, jedina mogućnost bavljenja glazbom, taj neki moj, ovaj, ne znam, spoken word, ili ti neko repanje. i e, ti si on... Onda... duhovni vođa, neću da mi nesposobnost bude barijera. Da, da, da. Pa gle, u, u, glazbi zapravo najbolje stvari ovaj, iz nekih nedostataka nastaju. Onaj tip koji je smislio, ne znam, hard rock, metal, ne, ne kužim se baš u, u, u glazbe, ali bio onaj lik koji je sviro s Ozijem ozbornom onom bendu, onda je sviro gitaru i radio je ko neki bauštelac negdje u nekoj željezariji i onda mu je Mm, pila mu je otpilala prst. Mm. I onda on zbog toga nije mogao više stisnut uh, jako žice, morao je otpustiti štim. I onda kad je on otpustio taj štim, nasto je... Novi zvuk. Novi zvuk, teži, dublji i eto, mm. metala hard roka. I kako se onda to zove? No finger tehnik. No finger tehnik, da. Tako da, ovo kod mene, ne znam, nije, nije toliko sad baš ovaj marginalna spika, ali je činjenica da ja zapravo, moj primarni instrument je klavir, i onda ja sviram klavir, ne znam pjevat. I onda imaš tipa koji reš i svira klavir u neku da. glazbenu srednju školu. Srednju ništa, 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 ništa. Samo uko svira. Samo uko, samo uko. Bio sam se bavio nogometom u, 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 u srednjoj školi. Aha. <laughs> bio sam se bavio nogometom u srednjoj školi, onda sam strgao koljeno negdje u, u trećem, četvrtom srednje. Uh, A nisam bio baš neki perspektivni nogometaš. I bilo mi je dosadno i rekao idem ja svirat malo. I onda prek, ne znam, razno razne muzike, razno raznih friendova skužiš kak je to zapravo super. Malo si otvoriš neke ventile u mozgu da ideš prvat raditi nešto što svi ne rade. Aha, svi sviraju gitaru, neću ja gitaru, idem ja klaviru, bla bla, i ne znam, to ti tako počinje. sad počinu. si reper na klaviru. Sad sam reper na klaviru, da. Jedini u regiji, ne znam da li jedini u svijetu. Pa u svijetu vjerojatno ne, u svijetu sigurno ima neko, nemam pojma, ali znaš kaj kad googlam na youtube iako nije cijeli svijet na youtube možda je danas, tko zna. A, nisam baš našao da, da je baš neko se pot, tako sam sebe definira ili da se... Znaš, postoje reperi koji pjevaju na klavirske podloge, ali nekog ko živo svira klavir i baš sad repa, ili harmoniku, isto repa dok svira harmoniku, to nisam našao. Tako da, da to su neka moja dva najveća ova, forte koja sam ono, smislio sam sebi zapravo. I onda si čak uspio uh, začudno izvučati naime nije samo to tvoje repanje čudno ali kažem čudno u pozitivnom smislu nego i ti tekstovi liriksi su evo meni to zvuči kad te up, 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 opisuju u raznim medijskim naslovima kao da si neki čudnovati antun -tun. antun -tun. <laughs> tako da, mi to da. zvuči ali možda, možda te poslije nagovorim da, da mi nešto i, uh, izrepaš repaš, pjevaš ali jako su zanimljivi svi tekstovi i češće te prate žene nego muškarci na tvojim koncertima, a tako kažu, i na svim fotkama su obožavateljice. A, istina, istina, u prvom redu. Šta misliš, koji je tvoj faktor X? Koji je moj faktor X? Pa ne znam. Pa vjerojatno, ja, ja uvijek kažem, mimo mimo tog sad klavira, repanja, to mi čak možda više odmaže, jer ipak to nije neka sad srednjestrujaška muzička varijanta, čak mislim da dosta ljudi će odbit. Taj moj pristup ovaj, sad on nešto tu repa, pravi se pametan, svira klavir, ne zna pošteno ni svirat, ne zna ni pijat, on bi nešto, ono, kak se da ne zna svirat, ne zna pjevat a tu je sad nešto. Šta nešto, on nešto, radi? Šta on radi, da. Ali ja sam zapravo uvijek, uh, mi je glazba bila puno manje bitnija od samih tekstova. Uvijek sam ja volio, znači, neki kant autori slušat, ono, ono, pjesme po 6-7 minuta, cijele storytellinge. Uh, I uvijek sam zapravo nekako bio svjestan toga da kad se radi pjesma nije smije se prepustiti nekim najbazičnijim osjećajima. Evo, danas je kišan dan, tužan sam, pa ću malo u nekoj ljubavi možda ili neku misa onu ili... Mislim, sve to je okej, okay, ali ja to nisam... Nisam to htio raditi, ali većina ljudi se tim bavi. I onda sam zapravo svaku pjesmu mislim, a, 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 a idemo napraviti neku temu Uh, gdje me neće uspoređivati sad, znaš, uh, bio ti jednog dana Miki Solus i on ti je bio uh, isti ko ovaj, ovaj i ovaj i oni su ti svi pripadnici jednog stila i sad, ne znam, ja ni bolju loš, ali oni su ti ono, naš slični ko neka scena sad, kao ne. Nego sam uvijek gledao zapravo po tekstu, idem, idem naći baš za sebe neku nišu, idem napraviti neku ono, ko, ko malu originalnu priču. Da, pjesma je priča i moram napraviti priču koju još niko nije E, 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 čuo, niko nije... A rekao si da... jedan put da je jako teško pisati ljubavne pjesme. Da. Iako ti zapravo i jesi napisao jednu poluljubavnu, nešto sa sladoledom na plaži gdje te djevojka pita napiši mi hit, a šta joj ti kažeš? Evo ti hit. Evo ti ga, na... <laughs> pa dobro, da, to je, to je... To je, to je, Na ovom zadnjem albumu m, sam, sam, ipak se okušao u nekim malo više kliše temama da sam sebe isprobam pjesme kao Sladoled na plaži, pa recimo Lastavice, pa Ožujak. To su, to su, puno dosadni banalni tekstovi od, ovog, od ostalih pjesama, ali ja sam tu i zapravo htio mm, vidjeti kako će to ispast ako ja dam prednost muzici i smanjim ovaj, tekstove. Pa da, tako da sam ja svjestan da to nisu sad neki tekstovi koji recimo s albuma prije, ali to sam, više sam malo sam na ovom više igrat sa nekim muzičkim žanrovima zapravo nego sa tekstovima sami. Sam si spomenuo Lastavice, ali možda da se previše ne hvališ, ali zašto ne, evo ja ću pohvaliti dragu damu. Lucija Šerbeđija je uh, featuring, to jest duet uh, ovdje sa Mikijem. Kako je došlo do te suradnje s Lucijom? Pa s Lucijom sam se upoznao u, u dubrovniku na, na predstavi Elementarne čestice. I cijela ta ekipa je bila super, Lucija ima baš taj ovaj divan glas i ja sam zapravo u predstavi dobar dio bio mm, svirao i par pjesama sam nju zapravo mislim bio pratio na harmonici i onda smo smi zafrkavali ovaj ona ni, nikako da čeka neko da joj e, neku pjesmu napravi Rekla je, a zapravo je, sinko, jako... tako ružno repaš a tako te lijepo začuti. <laughs> da. <laughs> <laughs> ne, to, to, to sam ja, usp uspio sam prikrit pred njom na početku svoje pjevanje, zato jer sam mm -hmm. ovaj, ja sam samo svirao. Tako da nije znala što ju čeka, ne? Pa <laughs> ovaj, eh, nema smo se zafrkavali kako bi mogli neku pjesnicu napraviti skupa i onda sam ja par pjesama napravio, poslije ovaj, eh, tog ljeta poslao, i njoj su se svidjela te lastavice i idemo snimati, tak ti to. Vrlo, vrlo spontano došlo do suradnje. Zajednički ste pisali tekst, Lastovice? Ne, ne, ne. ne. Sve to, tvoje. sam ja, to, to, je, to, je, jako zanimljiva ovaj, ovaj priča, ti mogu kratko. Naravno. Um, slovenski zapravo poznati kazališni skladatelj Mitija Vrhovnik Smrekar, koji je bio s nama u Dubrovniku. Meni je super genijalno uletio, par mjeseci posle tog Dubrovnika, da ja snimim neku... Ne, trebao sam snimiti reklamu za neku našu firmu, nebitno neku kreativnu 30 sekundi opjevati jedan proizvod. I sad ja sam to napravio, ja sam bio na nekoj turneju ljetno, ja nisam imao gdje to snimiti i najbliže mi je bila Ljubljana u tom trenutku i on je bio u Ljubljani i ja sam išao kod njega, ovaj da uletio mi je čovjek super da snim kod njega ustali tu pjesmu. I dođem ja kod njega snimim pjesmu nebitno. I on ovaj, priča meni priču o lastavicama. E, kao ima ima kuću, cijela fasada je nova. Samo na balkonu, nema fasade. Znači, ti je ovakva čudna kuća, onda je znači čudno, nema fasade na balkonu. I onda vam priča kako njemu godinama tu dolazi jedna obitelj lastavica, već ono tipa deset godina, i sad kad su radili fasadu, on namjerno nije htio dirati taj balkon uh, upravo zato da, da bi se lastavice mogle vraćati. I kako biti lijepo, tu. da prepoznaju balkon. Da. da, baš je slatka onda, ja, priča. Sam ja se uvijek rastužim na te ptiće priče, kao... K kako se zove jel labud, Nije labud, sad sam se usramotila neka. Ružno pače. Ne, ovo. crni labud. Evo možda Mihail zna. Pa, o, živina što doleti u Lonsko polje. Roda. Roda. A, <laughs> a, a ovaj. sam svoje znanje o životinjama. Da, roda. Ona, da. Šta. Kako se zove ta roda? Uh, srtne. Kako se zove roda? Uh, čekaj. Mm. Roda, rodan... Ne, je nešto ro je, tako, i, Rodan, mada on nije Kada rodan. Je tako i meni to zvučalo, ali ima još jedna lijepa priča od ove zime čini mi se ili prošle zime da. kad je Labudica jadna uh, pala na nasred uh, autoceste, čini mi se da je to negdje kod Karlovca bilo i uh, muž Labud je došao do nje i stao je ispred auta da ju zaštiti, jer se boja da ju ne pogaze i ono tamo je klepetao i Grijnavo. onda su došli, vjerojatno neko je pozvao te veterinarsku službu i nju su odveli i on je letio za tim kombijem da, da vidi gdje ju Ale, vode. Je. Evo, A... skoro ću se rasplak Odlično, ima. Rekli bi ima još ljudi, ima još životinja dobrih. Je, je, slatko. I tako je, si onda ti rekao, Luci, ajmo mi raditi o lastovicama. Da. kao... A, a, vidiš, pozadina za priču zapravo uopće nije ljubavna. Znači, pozadina je kad mi je ispričao Mitja o njegovoj fasadi i lastavicama koje dolaze svaku godinu. Ne? I draga mi je ta pjesma. Da, Malo da, da, je reći. ljubavna. A je, da. I, mislim, je, je. Više kao ono smisao ljubavi, je, ostajemo sam... zajedno je, i to nije neka, neka je, ono čip ljubavna pjesma. Je, je. Ali sam htio reći zapravo da inspiracija uopće nije ljubavna. A pjesma je ljubavna. Jako duboko. Kao ostala no. sam bez teksta. A, zanimljiv mi je ovaj cover. Gledala sam malo i, i neke spotove. Mo, može li se to uopće nazvat spotom kad ti nešto crtkaraš mm. i sve te vizuale? Je li ovo tvojih rukodijela? Da. Da, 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 to sam ja sve nacrtao. A ko su ti, ti, ti tulčići, su te palačinke? Uh, ti, jesu jesu da, to da, palačinke? Pa, to su palačinke, dvije palačinke i ovo su ovaj... Uh, uh, ...nogometne lopte slash uh, note. Note? No. I sada uh, zapravo palačinke mislim da se... Sam... Palačinke imaju plave rukice i plave nogice. Da, da, da. I... I imao, sam, imao sam puno problema s tim kaverom ovaj... Uh, to je bila cijela drama. Kad smo slali u Kuraciju rekord ovaj... Uh, nije, nije, bilo do njih, nego su oni radili, tipa oni rade sa Sonijem i danas ekipa u Soniju, ta gdje se štampaju u kaveri, oni nisu naviknuti da neko šalje znači, ono, rukom. Naravno. Nego su ono, on, nisu, nisu vektori, nek, valeri. Ono, <laughs> što ja ne ma, znam ono, šta ma jom, su ovaj ne uvajeni. znam, znaš, kao, u biti, kao, ne možemo ti to uh, isprintati zato jer, uh, to je s rukom, pa ima puno nijansi, znaš, uh, svi rade u Photoshopu, pa i ti napravi u Photoshopu. Ja, ono, da, odi k ono, kad odem u dućanu, mislim, kaveri su meni danas, šta, znam, sve više manje na neku, ono, istu, istu šemu rađeno. Uh, ono, mislim da je moj kaver baš, baš, baš odličan i ja sam jako ponosan na njega, što god neki mislili. Pazi, bar je originalan, evo. Tol toliko mogu reći, ali, ali, sviđa mi se. Pa suludo je. palačinke su mi jako simpatične. Palačinke i... sviraju, sviraju, instrumente i ove, iz, iz trube i iz saksofona izlaze nogometne lopte sa, ono, i naziv albumu, onak, spaljeno, ne? Je, totalno je cool. A, no. život, život je palačinka. Zašto je život palačinka? Mm. Jel to neka univerzalna metafora koju bi nekako zaključio za, za svoj život ili tako malo ti je palo na pamet e to pa moramo je, otkriti iz pjesme? To ti je, to, ti isto, to ti je ljubavna pjesma. Ne zvuči ljubavno, ali je inspiracija ljubavna. Kao ono, dao biti sredinom palačinke i to. E otprilike. To Ljegu... je druga balkanska pjesma o, o palačinkama. A ko je, ko je odala biti sredinu palačinke, ne znam kada, je to? A ne sjećam se, ni, ja evo opet Aha. sam se domoti. Ne, ovo je uh, moja... Ne znam, evo, ali sa, sad ćemo Aha. googlat ko nema u glavi. Ajne. Ovo, pričaj, pričaj ti slobodno. Pa ne, nasla je pjesma iz čiste ovaj, uh, uh, ljubavi prema mojoj djevojci, Hani, koja radi izvrsne palačinke. Pozdrav, ja sam... Hani. Zašto je, nisi pozdrav, doveo hani. Hanu? To jest, zašto nisi donio njezine palačinke? Kao, e, bog sam... Hana, drago nam je što kao... Da, što da, si da. tu, ali peci palačinke dok mi e, Čekaju me doma, da ih vi ne pojedete sve. E. A, I... i, i... Pa ne, da. Cura mi radi super palačinke i onda sam morao napraviti ovaj... Tak, došlo mi ono. Život je palačinka kad, ne znam, ima puno pjesama. Život je ovo. Život je more. Život je ovakav. gomela suza. Ne znam, ono, mi, mislim da... A, I onda je trebalo napraviti nešto. Život je neš malo ovak... Bedasto bi palačinka. I eto ga. I to je to? to, je to, to je palačinka? Da. Um, super mi je, isto, malo čitam, volim čitati te komentare na YouTube-u ispod pjesama. U, kod mene su dobri, da? Je, yeah, je, yeah, odlični su, odlični su. Ja sam naletila na jedan, pazi ispod koje pjesme. Mrtav je Johnny i sad slušaš je lik napisao. Možda se sjećaš, ne znam da li se vraćaš tim komentarima. Prošlo je dosta godina Bio sam, od 2013. Sam, da, prije sam to gledao, ajde vidimo. Kaže ovako, referenca na referenci na referenci jednako referenception. Referenception. Uh, S, mislim da se sjećam toga, da. A mi kako bi ti to interpretirao, pa možda ja tebi kažem kako sam. Kako bi interpretirao, pa pjesma Mrtav je Johnny zapravo ja dosta pjesama iz te faze, iz tog albuma iz 2015. Ovaj, u svakoj pjesmi vučem dosta referenciji. Iz pop kulture, iz, pa, ajmo reći iz pop kulture zapravo, da. Pa, ja mislim da vučeš jako puno referenciji da čak možda nikad nisam čula uh, možda jednu pjesmu da ima par pjesama koje su namjerno tako isfore pa da. neko ponavlja nešto da, da. ali ti to imaš u svakoj pjesmi ali ono što je zanimljivo evo šta ja mogu reći kao publika ne šta Ajde. se meni zapravo sviđa koliko god da neko kaže evo sad ovaj referencen pokušava malo kao bit bezobrazan ti sad tu nešto nabrajaš dobro brate pusti ti šta ja nabrajam ali nešto se i njemu tu svidjelo isto što se i meni tu svidjelo um, ta povezanost mi smo si tu negdje generacija i onda da. sve te neke priče koje ti pričaš, ja to slušam, doživljavam, mogu se ufurat, kako odlaziš u menzu, šta si slušao, smiješne su mi te fore. Da, da. Um, u onoj jednoj pjesmi kad spominješ svoje sestre, kako nisi talent za ništa osim za, za šta si talent? Talent za pizdarje. Tako je, da, talent da, da. si za pizdarje. Da li stvarno imaš dvije sestre? Da, da. N nije pala fora, ja sam mislila da je fora. Nije, nije, nije dvije sestre, ja sam, ja sam, ja sam treće djete, najmlađi, <laughs> pozdrav sekama. <laughs> E, Znaš što je zanimljivo? Inače u psihologiji ja sam najstarija od pet sestara i ono što je zanimljivo, uvijek kažu da je najstarije dijete najuspješnije dijete Bok, <laughs> roditelji. <laughs> ja sam posisala no, sve no. iz maternice za ove druge nije ništa a zato jer im, rodit, Roditelji mu daju najviše pažnje. To zapravo je. Onda drugo dijete, već usmoreni od prvog pa lakše, treće, a igra se sam i tak. Da, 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 ima nešto u tome. Ali zanima me kako si onda ti ta iznimka za to pravilo da su ova starija djeca uspješnija. Jesu li ti sestre jako poznate i uspješno? E, pa ozbiljnije se bave se. Jedna studira medicinu. Mm -hmm. e, Konkretna dru... zanimanja, ne ti tamo nešto svijaš, Ma da ja ja sam, ja sam klaviru. Ja sam jedini ovaj, ono, crna ovca u familiji, <laughs> ono, filozofski, pričamo o bedastoćama. Ali šta sam htio reći zapravo, kad si bila pričala ovo referenca referencom, a to uopće nije, to je jako zapravo tipičan postupak, to je u repu jako tipičan postupak. I meni sad, ovaj, sjećam se kad sam recimo radio uh, te pjesme s prvog albuma, rep pjesme, a meni je bilo Vojko Vrućinat je do onda i pikuje laseri. Ja sam onda imao ne znam koliko, 20 godina. U nas su dječaci baš bili, baš, baš je bio hajpo koji ih imali su tri puta, ovaj, za redom su punili kset, ne. I mislim, ali al baš recimo taj i, pio dvojka, ovaj, a to ti je to više manje zapravo. Dosta, zapravo i, i muzika dječaka, njihovi tekstu koji su e, m, re, prvi rep da da, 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 se konačno neko malo odmaknuo ovaj, nakon godina i godina, naš ono, Uh, o, ovih bendova starije generacije, TBF, ali još prije, ono, Tremil Prvi put je kod nas, mislim, u neki mainstream, i nakon Bolesne braće, uh, ušao taj neki uh, tekstualni stil, kak bi rekao, ono, repanje, repanje u ničemu, bi neko rekao, ili gomilanje referenciji koje su ipak, ja bih rekao, povezane i tu i tamo, naš piknu nešto. Ja, ja u pjesmi mrtve John imam, ja, ne znam, ono, deset poanti sigurno. Sad, ako se nekom... To tukim... kažeš kao puno poanti. Pa, želim reći da nekom se čini da tu nema poanta. S obzirom na ono to da recimo, evo, možda Rijana nema ni jednu poantu u pjesmi. Rijana, da, da ima jednu neku ljubavnu <laughs> Ja se sad šalim, reći, šta znači da imaš deset pa da, da li to nekom, sebi kažeš Pa neki ako neko uspije? čuje pjesmu Mrtve Johnny i, ču, i, i kaže, ovo je neka budala, ne znam, sere bez veze, tu nešna braja, neš na braja, nema, nema teme, neš, sam da se rimuje kao. To je problem kada ta osoba nema, je naviknuta na tu jednu, ne znam, linarnu percepciju, gdje aha, onda je Ivica išao u dućan aha, onda je on kupio jabuke. Nemre si pričao o Ivici smislit skroz, znaš ono, da isprebacaš slova, ali zapravo to je ista ta priča, ali jednostavno teže da dešifrirat, mislim, i samim time zanimljivija. Mm da li bi mogao reći... Kao svaka pjesma, naravno. Svaka pjesma je povezana kao s nekom emocijom, s nekim periodom života, pa da. je onda uvijek teško, vjerojatno i malo glupo reći koja ti je pjesma najbolja, najdraža. I, da. ali da. da. li imaš jednu iza koje uvijek stojiš? Znaš kad porođe neko vrijeme pa s odmakom gledamo nešto naše pa ono, hvatamo se za glavu ja, da. ovo je takav trash, takav cringe. Da. Vjerujem da za neke svoje stvari tako misliš, ali ima li neka pjesma iza koje full stojiš i misliš da ćeš uvijek stajati i kažeš to mi je najkvalitetnija pjesma? Tekstualno kad ono obišnjavaš to da, da se možda neke stvari malo nabraje da. možda neke stvari su čisto rima radi rime. Koja pjesma bi onda stvarno bila ono najkvalitetniji tekst po tebi? Pa ne znam, za za, evo, evo, evo zanimljivo, pjesma za koju u meni niko uh, nije rekao da mu je dobra, da pači je jedna zapravo od slabih pjesma s ovog, s ovog albuma, uh, pjesma Talent Show koja je zapravo, ovaj, prvi moj je neki pokušaj um, a, linearnog nekog ovaj storytellinga, znači ajmo reći ne, ne sad uh, bla, ono, nabacivanje scene, s tim tam zbrda zdola, nego neki storytelling mm, šta ja znam, Edo, Majka, Marcello, nešto klasičnije ono kad, kad, kad jednostavno ideš i pratiš radnju ili ne znam od kanta autora kad ti Nick neku priču priča pa onda ide. Ne? Gdje sam ja htio napraviti tu jednu, ovaj, uglavnom te talent show i, i ta ekipa iz tih žirija to mi se uvijek toliko gadi i žao mi je tih natjecatelja na koji su toliko popljuvani, jadni, naivni, dolaze tamo u potezi, Ja ti više zna. volim gledati ove loše koji nastupaju Ma i svi to da su to vole dobili. gleda. da. To, to, to je ono zabavno, ali zapravo, zapravo, zapravo je tužno i onda sam je uvijek mislio kako bi bilo super, naš. Uh, jer bude par uh, tih likova koji se onak posvađaju sa žirijem, znaš ono. I kak baš bilo super, ono, bar u pjesmi, da, da jednom e, malo nastrada jedan, ili da ti je, da se vrati, da se, da, se, da se karma vrati toj ekipi iz žirija koja je ljigava i bezobrazna, ne? Uh -huh. Igla visoka ja sam ovo ono, ja ti znam pjet, kaj ćeš ti sad meni ovo ono. I onda sam ja htio napraviti ovaj, e, tak, pjesmu u tom jednom ludom natjecatelju koji dođe tamo, odbiju ga jednom on se vrati, on se sprema, ide u pjevačke škole, vrati se, uh, pjeva, dobar je, ali odbiju ga, ali opet ne, njemu nešto fali. I onda on umjesto da ode doma, sta ih iza kluba, uzme metalnu palicu, sve ih isprebija i tako oni zapravo polumrti završe na podu. Ne? A on dalje nastaje svojim putem, ono, ko vas jebe, aj bok. Killing ne. on dance floor. I to je, to je pjesma koja se čini svima najmanje uspješna na albumu. Da, zato jer, ono, dugo, ne znam, šta znam, dugo, ali, znaš, isto je stvar kad, kad, publiku navikneš. Kad publiku navikneš na jednu stvar i onda prođeš neku drugu. Da si drag, happy, romantičan i sad jedan put ljudi sa sad ja bi se malo, žuvoličeci. da, da, bavio nekim sad storytellingom, kao, la, la, la. Ti ali si recimo, kao Britnik, ja. koji ideš iz ove baby faze u mračnu da, fazu. Da, u mračnu fazu. <laughs> Ali ne, zapravo, uopće, uopće, ne, to ti moram reći, uopće ne, jer zapravo većina bendova je uopće da. Jer to je neki klasični razvoj, naš ne znam, ono, Arctic Monkeys uh, ova dva albuma, bila su nam super, ovaj, plesna, ali sad ćemo nešto ozbiljno raditi, znaš, no, sad ćemo usporiti deset puta tempo, malo mračnije akorde, bez veze sam rekao Arctic Monkeys, ali zapravo na većinu izvođača, mislim, i moje generacije, i, i valjda od kada je vijeka svijeta uvijek, naš ono, nešto, čim je vrckavo, smiješno, pozitivno je manje vrijedno, je, od uvijek zapravo ljudi više cijene tragediju nego komediju od, od antike. I da, to, to, ti je tako. Uvijek se percipirano nešto ozbiljnije mračnije kao bolje. I zato se mnogi okreću. Da, dole. ne nužno zabavnije, ali ne kao ne kvalitetnije. Zabavnije. I ja sebe ulovim, znaš, ono kao, idem sad napraviti, nešto, ono se skužimo, e, e skuliraj se, kao, ovo nije zabavno, znaš, meni mora biti zabavno, da. Um, zanima me još evo jedna pjesma da, da zapakiramo priču oko albuma, e, s obzirom na to da smo u Ožujku, peta albuma se zove, peta pjesma s albuma se zove da, Ožujak. Da. Ima li veze s proljećem? Što je tebi narano, Ožujak? Naravno, Ožujak. Pa, ožujak je pjesma koja isto ima malo bedasti tekst, e, znači nije tekst neka sad e, moja razina, nego sam namjerno išao napraviti ovaj neku pjesmu, ajde malo, ja zapijam da bude malo melodično nešto ovo, ono. E, je zapravo onak, svidjela mi se pjesma, ja, ja, ja nisam našao ono sad neka alternativa, ja, ja onak, jednim dijelom ja fakat volim, naš ono, tipa, ne znam, slušam bez veze, neki magazin na radiju, neću prebaciti, foram je, naš ono, kad čujem, ne znam, Doris Dragović, foram je, znači nije, nije, mi ono kao, joj, slušat ću piksice, znaš, neću slušati piksice. Piksi se. Tako da, jedan dio mene ti zapravo voli naš malo zabavnu glazbu. I vas... Svi mi malo, jedan svi mi dio malo volimo, nas. Svi da. Vas... da. Pitanje je, hoćemo ono poludi divlje recimo, evo voziš se sa frendovima na more, znaš kako je ono vjetar u kosi, ok nemamo kabrio, ali voljeli bi da imamo i sad ono da. vozimo se. I sigurno si neću sad slušat nešto ozbiljno, što možda i bi slušala da sam sama, to je razlika. Ponesete taj feeling da. Ono, društvenosti da. i onda volite gluposti, urlikat, pjevat dok ne izgubite glas na, na vjetru. Da. Imaš tako. Koja bi recimo bila ta pjesma? Evo sada se mi vozimo na more, Hana je s nama, peče palačinke, Iza i moj dečko, već smo sve smo spakirali, negdje smo nasred autoputa i ponoš ponjela nas magistrala, već je ono račvanje, rijeka Split, dičemo, već se prema Splitu vozimo i sad je već vrijeme naš ono ožeži nešto, šta ćeš nam pustiti. Ono, baš brzo se vozimo. Baš jurimo. jurimo. Ono, na ruku smo pred kaznom. Marija Magdalena, istrovalimo se na izliticu. <laughs> Evo, to, to ovaj tvoj crni moment. Da, da. Miki u crnom muru. E, to bi bila super tema. Znači, o, o ekipi koja se, se, se nabrije, na, ide slušat sad zabavnu glazbu na moru i raspale Mariju Magdaleno i ponesi ih toliko pjesma <laughs> da skrenu uh, s ceste, Evo. padnu na izliticu i onda čim umru... Uđu u raj jer su pjavari Mariju Magdalenu pa su se iskupili za... Ovo je za... super ideja za spot. Da. Ne, ozbiljno. Levo, sada, ako ti ovo neko pokrade, ne znam, ili il daješ... Pa nek pokradu, da. nisam neki ovaj... Ne investiram previše para u spotove. Ne da, ne da mi se toliko, naša za, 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 za auto koji pada u more. <laughs> pa onda za kraj, za kraj tri pitanja. Da, ne možemo to izvesti, ali ono, možda neki CGI. Sigurno postoji neki... Nekome ukradiš taj autić samo da, kao. Mislim, da. ono, vozimo se, ovo samo neki autić random pada. I nekom platim da bude u tom autu, da bude... <laughs> Realno. <laughs> Evo, tri, tri kratka pitanja Ajde. za kraj. Mm, kad si ušao, si rekao da si došao s faksa. Mm -hmm. da zanima me šta studiraš. Kroatistiku i povijest umjetnosti. Povijest umjetnosti? Da. Evo to ne bih rekla. Imala sam feeling da si došao iz smjera filozofskog, tako izračiš, ali nisam, nisam očekivala povijest umjetnosti. Ne, no, kaj okay si očekivala? Um, pa ne znam, razmišljala sam si možda sociologija, psihologija. Ma ne, ne jel je te baš to zanima misliš da bi se možda tim želio mogao baviti pa znaš kaj uh, uh, ako ću, ak ću, ak ću trebati uh, ono ak ću trebati ja bih najviše želio da mogu samo ove od muzike i kad dođe trenutak da ja neću moći od muzike živjeti da ću ja morat zaposliti meni to uopće neće biti problem jer sad sam zapravo uh, na praksi shvatio kak je to super znaš ono jer zapravo meni je to naš neki trokut ono ja se bavim sa glazbom van fakulteta. Na fakultetu uh, se bavim sa likovnom umjetnosti i bavim se sa književnosti. Ovako se baviš sa likovnom umjetnošću. Da, da, da. <laughs> Pravi zapravo, si talent. Ja, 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 sam, ja zapravo našao ono, na faks upisao ciljeno zapravo da se malo... Muzički da se malo pod boldom, ono jel, to je sve troje zapravo. Muzika, glazba, književnost... Uh, sve struji međusobno i, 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 i mislim da mi fakt odabir tih studija zapravo dosta i utjecao na moj ovaj način rada i pisanja. I zašto ne voliš povrće? Zašto ne volim povrće? Organski ne, ne, ne volim povrće. Volim ono tipa ako ga se dobro speče ili ne znam, ono, skuha pa izgubi okus. <laughs> onda. Neprepoznatljivo. Ne, neprepoznatljivo. Pa, par nešto, pa mrkvica je slatka, Deš. onako draga. Pa ne, okej, okay, ma... Pa, vjelo, ak, ak se sprži mrkvicu, ono, krumpir volim od povrća. To se ne smatra povrćem. Svi... To je ono neki žnje ugljikohidrat bez ikakvih sastojaka. Da. To nije, po... mislim ja obožavam krumpir. Ja bi se da. ona davila u pireu, u čemu god. Doduše nisam fan <clears throat> pomfrija. Pomfri ne, pire, mm -hmm. kako god. Ali mislim da to ide u kategoriju povrća, ali ako kažeš jedan povrće, jedan krumpir, ne. Ja, znaš je volim? Volim batat. E, ja isto volim e? um, ali ja ne znam uopće zašto se to svrstava u kategoriju krompira, to je onako slatkasto da ne znam šta jedem i da to žvačem, mislila bi da je neki klon, to klon neki mutant između mrkve i tikvice i možda čega još, nešto još slatkasto što me podsjeća na to, ali da. prije e, mrkva i tikvica koje su napravile dijete nego krompir. Da, da. A meni je bilo fascinantno kako ljudi kod nas uopće nisu ovaj, nemaju svijest o postojanju batata. Barono ne znam, e, stare generacija. Tipa moja mama ili ta, ta generacija, mislim, ove, mi mlađa generacija, aj sad kupit ćemo batate, to ne. A, dok je recimo, mislim, u Engleskoj to onak, ekipa roka više od samo krumpira, ne. Tako da, ko nije čuo za batat, sad ste čuli. To je to, evo, to je zdrava poruka za kraja, sad dosta o Miki, ajmo malo o meni. Miki, si vidio da smo izašli u novinama danas? Je, odlično, odlično. Evo, pazio, ispod uh, Plenkovića, tu neko prebrojavanje HDZ-ovci nebitni i onda mi, zvijezde YouTube generacije, mislim, presmiješan je naslov, dok vi gledate šprajca, vaša djeca gledaju njih, pa evo, djeco, uživajte uz nas. Dobili smo duplericu. Hvala dragom Vidu Bariću. Super jedan lik. Jedan novinar iz Rijeke. Eto, Riječani okupiraju Zagreb. <gled> Nedavno je krenuo u, u jutarnjem i evo, debi svih nas na, na naslovnici. E, tu su Simpa Igor Vuk, pozdrav Igoru, e, tu je i Ratko Martinović iz podcast Inkubatora, bok Ratko, bok ostatku ekipe, tako da eto, bacite oko i na njihove podcaste. I ono što nikad ne kažem, ali evo sad ću reći, ovo sad treba se malo uozbiljiti, ovo je već četvrta epizoda, ono, šta, šta, kažu ljudi, klikni subscribe i to sve nešto, malo polajkaj, baci neki komentar, budi drug kad već gledaš, jer ako nisi stavio ovaj negativ, negativni like, lajk, onda ti se valjda svidjelo. Pusa ljudi, Miki hvala ti što si mi bio. Hvala tebi, pozdrav svima. I smotajmo tu <laughs> životnu palačinku. <laughs>